Hej, lijep pozdrav, ja sam Mate Kosor, a u ovoj emisiji želim ti pričati o krivuljama. Želim ti pokazati različite primjere krivulja, želim malo produbiti tvoju intuiciju o tome što su krivulje. U drugim emisijama moći ćeš vidjeti koja je to točno definicija krivulja i kako možemo zadati krivulje. Ali ovdje želim ti pokazati neke primjere. Evo vidiš, ovdje ova prva slika, jedan umjetnički doživljaj krivulje. Umjetnik Julian Hatton je naslikao ovu sliku pod nazivom Slow Curve. I vidiš, on ima jedan dojam toga što bi to bila krivulja. Sad svako od nas vjerojatno ima svoju vlastiti doživljaj, svoju vlastitu intuiciju što je to krivulja, što to nije krivulja. Ovdje sam stavio pravac. Pravac kao najjednostavnija krivulja. I vidiš, on je zapravo u cijeloj svojoj duljini ravan, a neke druge krivulje će biti na neki način zakrivljene. Ono što možeš prepoznati odmah ovdje kod ove vizualizacije pravca je nešto o čemu sam pričao u povezanoj emisiji o grafovima funkcija. Naime, ovaj ovdje pravac je graf jedne afine funkcije. I kao takav, vidiš ovdje, proteže se s lijeve do desne strane. Ali ono što je zanimljivo, ne možemo ga cijelog vizualizirati ovdje u ovoj našoj, u ovom našem dijelu prostora koji gledamo sad. Naime, on se proteže dalje s lijevo i desno. Tako da, kao i kod grafova funkcije, imamo sličan problem kod vizualizacije krivulja. Možemo vidjeti samo jedan njihov dio vrlo često. Ovdje je druga zanimljiva krivulja s kojom se matematičari često bave. To je ovdje kružnica. I vidiš, kružnica je na neki način drugačija, zato što zauzima jedan konačan dio prostora. Možemo reći da ovdje možemo cijelu nekako vizualizirati u ovom našem ograničenom dijelu prostora kojeg vidimo. I ono što je još zanimljivo, da na neki način njena duljina nije beskonačna, jel? Znamo nekakav opseg kružnice i to bi bila ta duljina krivulje. Također možeš vidjeti da ova krivulja kružnica zatvara jedan dio prostora koji nazivamo krug. Ona je na neki način glatka, cijelo vrijeme je jednako zakrivljena. A ovdje imaš slično, imamo kvadrat i vidiš, rub tog kvadrata čini nekakvu krivulju. Dakle, možemo pričati o tom dijelu prostora kao nekakvom obliku i rub tog područja mi može biti krivulja. Ovdje u ovom primjeru vidiš, za razliku od kružnice, ova ovdje krivulja, rub kvadrata, ima nekakve šiljke ili vrhove. Na neki način mogli bi reći da se ova krivulja sastoji od četiri dužine, to su ove četiri stranice kvadrata. Tako da vidiš da kod krivulja možemo na neki način zbrajati ili dodavati krivulje pa da dobijemo novu krivulju. Ovdje imaš vizualizaciju grafa funkcije tangens. I svaki graf funkcije je nekakva krivulja. Ovdje vidiš da ta krivulja se sastoji od više krakova. Na neki način imamo više dijelova te krivulje i ne nastavljaju se jedan na drugoga. Mi možemo uzeti samo jedan od ovih krakova kao krivulju, možemo uzeti samo jedan dio te krivulje, možemo uzeti cijelu, sve krakove kao jednu krivulju. Dakle, kod krivulje nekako dopuštamo mogućnost da ona bude ovako rastavljena na dijelove. Ono što svakako nećemo reći da je krivulja, recimo nećemo uzeti jednu točku i reći ova ovdje točka je krivulja. Isto tako nećemo, ne očekujemo nekakvo područje poput ovog kvadrata ili kruga, pa da kažemo to područje je krivulja. Dakle, imamo neki osjećaj nečega što bi bilo na neki način jednodimenzionalno, što postaje, što onda zovemo krivulja. I ovdje možeš vidjeti također još jedan primjer krivulje u kojoj imamo jednu samu presječnu točku. Dakle, ova krivulja opet nastavlja se na sve strane, ali u jednoj točki samo sebe sječe. I to bi isto željeli nazvati krivuljom. Dakle, može nam se tako nešto dogoditi. I sad zbilja možemo imati različite oblike tih krivulja. Ovdje je jedna zanimljiva krivulja koja se naziva logaritamska spirala. Ono što je zanimljivo za tu spiralu, da naravno možemo uzeti cijelo ovako beskonačne duljine, ali možemo se ovdje ograničiti samo na ovo ograničeno područje. Tako da stavimo tu jednu točku, sad sam ja označio, onda gledamo samo ovaj dio od te točke prema ishodištu, prema centru te spirale. I ova spirala je zanimljiva, logaritamska spirala, zato što ona beskonačno puta obilazi ishodište, kao i svaka spirala, ali ova spirala je konačne duljine. Dakle, mi bi mogli izračunati duljinu te spirale od ove točke pa do ishodišta. To nama sad ovako vizualno izgleda beskonačno dugo, ali može se izračunati ta duljina.
to je zapravo konačne duljine. Nekako, ova vizualizacija je nešto različito od onoga što to jest krivulja. Rekao sam ranije, vizualizacija ti izgleda ovako, ali možda ne vidiš cijelu krivulju, možda ti se čini da je ona konačne duljine, a nije. Dakle, mi bi trebali imati neki način zadavanja te krivulje, tako da točno znamo što je ta krivulja, i onda da možemo izračunati nekakva svojstva te krivulje, poput, na primjer, duljine krivulje. Kao što sam spomenuo kod logaritanske spirale, ovdje, iako mnogo puta, beskonačno puta obilazi oko ishodišta, ona je konačne duljine. A ovdje je jedna druga spirala, mislim da se naziva Eulerova spirala, i ova spirala isto tako beskonačno puta kruži i tamo oko onog jedne kružnice i ovdje oko ove druge kružnice. Ali ona je u tom jednom konačnom dijelu, ako gledaš, dakle konačno ovo područje, u tom konačnom području, iako beskonačno puta kruži oko ova dva centra, ona je beskonačne duljine, za razliku od one ranije logaritamske spirale. Postoje i posebni tipovi krivulja koje nazivamo fraktali. Fraktali su zbilja zanimljive krivulje i opće pitanje da li ih želimo shvatiti kao krivulje ili ćemo reći to nije krivulja. Evo, možeš pogledati, i postoje različita shvaćanja tih što je to fraktal. Evo, možeš pogledati ovdje nešto što se naziva Kohova krivulja. Ti fraktali obično ih gledamo kao nekakve limese nekakvih običnih konačnih krivulja koji na kraju postanu nešto vrlo neobično, poput ovog ovdje oblika. Ovdje možeš vidjeti još jednu vrstu fraktala. Možeš gledati ovo crno i ovaj dio, rub tog crnog dijela. Na neki način to je krivulja. Kako zoomiramo sve više i više, vidiš da se nekako ta krivulja sve više račva, sve je razvedenija i možeš poznati da je nekako njena duljina beskonačna. Ono što je također zanimljivo kod fraktala, oni se javljaju u prirodi svugdje oko nas. Naprimjer, ako uzmemo nekakav otok, recimo uzmemo Veliku Britaniju koja je kao otok, i gledamo duljinu njene obale. Ta duljina, ta obala, ta linija, obalna linija, je zapravo fraktal. O čemu je riječ? Mi možemo, kako ćemo mjeriti duljinu te obale? Mogli bi izmjeriti duljinu te obale i dobiti, tako reći, bilo koji broj. Evo, na primjer, ako uzmemo ovako točke udaljene za jednu konačnu duljinu i mjerimo tako nekako s ravnalom, dobijemo jedan broj kao duljinu te obale. Ako uzmemo kraće ravnalo i mjerimo s kraćim ravnalom, dobijemo drugu duljinu obale. Što uzimamo na neki način kraće to ravnalo, dobijemo sve veću i veću duljinu obale. O tome možda ću napraviti drugu emisiju. Ono što ti je ovdje bitno spoznati da imam različite intuicije za krivulju. I doista, pogledaj, rekao sam, ne bih želio da mi je kvadrat krivulja. Ali ovdje imam nekakve fraktalne krivulje koje mi mogu potpuno ispuniti, na neki način, gotovo da potpuno ispunjavaju taj isti kvadrat. Tako da trebam biti pažljiv. Ono što želim da zapamtiš ovdje, da ta intuicija za krivulju, doista kao što sam ovdje pokazao sa ovom slikom na početku, može biti različita kod različitih ljudi. I zato nam je bitno imati pravu nekakvu matematičku definiciju i znati na koji način ćemo baratati, na koji način ćemo moći doći do tih svojstava, na koji način ćemo moći zadati krivulju. Ja ću ti sad u drugoj emisiji pokazati ne točno onu formalnu matematičku definiciju krivulje, nego ću ti pokazati tri načina na koja uobičajeno u matematici zadajemo krivulju. Evo, toliko u ovoj emisiji, nadam se da ti se sviđa, nadam se da ti je bilo zanimljivo pogledati sve ove ovdje primjere. Na završnom ekranu, naravno, imaš tu nekoliko emisija koje se nastavljaju na ovu ovdje emisiju i nadam se da se vidimo uskoro. Lijep pozdrav!